Prije svega, dobar dan. Ispričavamo se zbog malo kašnjenja, ali evo, lijepo je biti u klimi, vani je i tako ono teško vrijeme. Osmišljavanjem i organiziranjem domoljubnog koncerta Domu mom, Laudato televizija izašla je iz svoje niše duhovnih koncerata, poput onog Progledaj srcem, za kojeg pretpostavljam da ste svi čuli, koji je prije evo nepunih mjesec dana proslavio 10 godina od prvog koncerta i krenuo je iz male dvorane za svega 2000 ljudi. Potom smo napunili stadion Maksime, to je bilo preko 50.000 ljudi prije 2 godine, a evo sad u svibnju i dvije arene. Ponosu, zahvalnosti i ljubavi prema domovini. I zaista ljudi su došli iz svih krajeva, pa i iz daleke Australije na ovogodišnji prvi koncert Domu mom, kojeg smo imali u mjesecu siječnju u areni. Podršku Domu mom odmah je dao gospodin Mato Bulić, što nam je puno značilo i ohrabrilo nas u vrijeme dogovora repertoara izvođača. Mate, hvala. Glazbeni program osmišljen je tako da zaista slavimo Hrvatsku iz svih krajeva naše domovine, i to je specifičnost ovog koncerta, da izvođači svih krajeva Hrvatske sa pjesmama iz svih krajeva Hrvatske, sa različitim žanrovima, različitih stilova, u stvari ujedinimo u jedan cjeloviti program koji očito evo da je funkcionirao i da se ljudima svidio u areni 13. siječnja ove godine. Više od 20 izvođača evo se s veseljem odazvalo o sudjelovanju i to nas posebno veseli. Nabrojit ću imena evo koje su potvrđena, to su Mate Bulić, Tomislav Bralić, Čiklapa i Trade, Ivica Sikričićo, Meri Cetinić, Tiho Orlić, Dražen Žanko, Šima Jovanovac, Mirko Švenda Žiga, Ivana Kovač, Adalbert Turner Juci, Zaprešić Bojsi, Lucija Zovko, Klapa Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj, Jure Brkljača, Pavara Venščak, Dino Petrić, folklorni ansambl Jedinstvo iz Splita, a na pozornici će se pridružiti i jedan gost iz iznenađenja. Ovo ispričavam što sam kasnije, jer nije bilo dometa, bilo nekak presmeti na putu, ali nadam se da ćete mi oprostiti. Što se tiče koncerta u Zagrebu, to je jedan spomen, ovako, ja sam odradio stotine koncerata u svojoj karijeri, kao i kolega, i puni dvorana i stadiona, ali jedan takav koncert, kao što je Domu mom u Zagrebu, to je nešto fascinantno i što čovjeka čini na neki način sretnim, da može biti uopće dio te priče. Tako da ja tu večer sam puno toga vidio što do sad nisam. Dakle, jedno jedinstvo tih ljudi koji su svi bili, tih 20.000 koliko je bilo dvorani, bili svi zajedno, što je i direktorica rekla, nekako su se svi lijepo družili. Što je posebno poznato je da Klapa in Trade, naša osobna karta, je ta Croatia iz duše te ljubim pisma koja nas je proslavila. Da se na nju još spoje Ne damo te pismo naša stina pradidova, besida moga dida. Puno je pisama u našem repertuaru koje su domoljubne, bez obzira spominjali one Hrvatsku, Dalmaciju, more, stine, što se neki čak i malo rugaju na to. A to je nama drago i vidimo da i ljudima i našoj publici je to drago, bez obzira bilo di nastupali. Prije tjedan dana smo nastupili u Tovarni, to vam je granica, ono, znate, iz Slavonije i druge države, tamo ono predsjeđe hrvatstva, pa kad tamo čujete da se piva Croatia iz duše te ljubim, stina pradidova, pa dođete u jedno Konavle, pa u Istru, pa sve te granična ta područja, tamo se onako baš piva. Lani u Zagrebu, to je bilo čast biti tamo. Mi smo ono u siječnju nakon 12. mjeseca i dosta umorni bili, ali kad pivate jedan takav koncert, kad vidite to zajedništvo, ja sam rekao odmah nakon koncerta, to su moji ljudi, to je naša publika koja voli te naše pisme. I sa ovim koncertom povezati Hrvate od sjevera do juga, od istoka do zapada, da bar na trenutak budemo zajedno, a gdje ćemo ljepše biti zajedno nego okupljeni oko domovinske pjesme i oko osobe Isusa Krista. Dragi moji Zadrani i prijatelji Zadrana, ljudi iz regije, dođite.
na koncert u Višnji 30. Što to govorim ovako nekako, sam rano. I to je po meni jedna zasigurno impozantna slika koja će se cijelom tom južnom Dalmacijom prenositi u tom trenutku, a onda u sve medije, u sve te strane PR-ske agencije. Da, jednostavno, sad to malo šire gledam, jer je to jedan nezaboravan koncert koji ja očekujem, a bit će sigurno, tako da na neki način to daje jednu potporu razmišljanjima organizatora da to bude i dalje. Tomislav Bralić, 30. studenoga bit ćemo u dvorani Krešimira Ćosića, zapivat ćemo najljepše hrvatske domoljubne pisme. Veselim se, vidimo se, dođite, ulaznica još imamo.